a odmorimo se malo od staze, presjeka testova i naših putovanja uz majstora Kurblu i malu školu velikih tajni. Oooo, oh, pa dje ste vi, Bulan, ej! Sad čakaj, samo malo da smanjim. Danas ćemo da pričamo o uštedi goriva. Kažu da od 3 do 7% godišnjeg porodičnog budžeta odlazi na gorivo. Eto pa vi vidite, na. <laughs> moja supruga maca. Znate šta kaže? Baš me briga koliko košta gorivo, ja uvijek sipam za 20 hajmova. <laughs> e, ja ću sada vas naučiti kako da vam duže traju i tih 20 hajmova. Ljeti, zatvaraj prozore zbog aerodinamike. Provjerava je pritisak u gumama. Ispumpana guma povećava potrošnju. Rastereti vozilo od težine. To isto povećava potrošnju, vjerovali ili ne. Ako ne žuriš, nek ti kazaljka na satu ne prelazi 90 km. Tako potroši i do 20% manje goriva nego kad juriš 120 km. To vam je bolan dobra fora, onako lagano. Pustiš neki sentiš i polako. Dobro ulje. E pa tu vam je ključ uštede goriva čuva motor i štedi gorivo. Ne vjeruješ? Čekaj, evo, slušaj. Jednostavno, ne možeš štedjeti na kvalitetnom ulju. Čekaj, gdje su mi naočali. Pravilan izbor ulja. Pravi uštedu i do tri posto. Trajanje, dugovječnost i ispravan rad motora u velikoj mjeri zavisi o pravilnom podnazivanju. Ulja, koja smanjuju potrošnju goriva sadrže posebne aditive koji se koriste za smanjenje trenja zbog kojeg se gubi energija i troši motor. S kvalitetnim uljem koje smanjuje potrošnju goriva, motoru ne treba puno energije za pokretanje. i stoga troši manje goriva, čime se smanjuju emisije CO2 i povećava vijek trajanja motora vašeg vozila. Stoga je preporuka sintetičko motorno ulje. Evo, vidi, biraj. Ako ne znaš, pitaj majstora, provjeri u servisnoj knjižici. Biraj! Ukoliko vaš automobil ima srednji starostni staž, preporučuje se i polusintetičko ulje. Vlasnicima motornih vozila koja su stara preko 20 i više godina, zbog uštede se savjetuje mineralno ulje. E, u svakom slučaju izbjegavajte najjeftinija ulja sumnjivog kvaliteta. Već fino pogledajte testove, odaberite najbolje za svoj automobil i za svoju aždaju. Naravno, uz povoljne cijene. Eto, sve sam vam rekao, sad moram da se odmaram, a vi razgledajte, brate, razgledajte.